kolega se oglasio u ponedjeljak. Ono što ja mogu reći, prije svega, u situaciji gdje u ovakvoj energetskoj krizi tako cijene plina idu gore, posebice za poduzeća, a prijete i da idu gore za kućanstva, ukrasti milijardu kuna od preprodaje našeg plina, našeg hrvatskog plina, jer jednako zapravo ratno profiterstvo. Znači, nema gore kazne koje bi mogao znači, to moraju biti ne samo kažnjeni počinitelji, nego bilo tko koji ikakve veze imao s time mora biti kažnjen. Tako da više to nikad nikome ne padne na pamet. Znači, u ovakvoj krizi to napraviti, izvući milijardu kuna i preprodati zapravo domaći proizvedeni plin i vratiti ga nazad preprodanog po 10 puta skuplje cijeni u Hrvatskoj. Znači, to je apsolutno jednako ratno profiterstvo.